Dobar dan i dobro mi došli. Danas ću sa vama podijeliti jedan recept koji je veoma ukusan i jako jednostavan da se napravi. To je jedan kolač koji se pravi sa jabukama i sa malo oraha. Po ukusu jako je sličan tufahijama. Za pripremu ovog kolača potrebno je da koristite jednu tepsiju. Moja je okrugla i prečnika je 26 cm. Ne mora biti okrugla, može biti četvrtasta ili drugog oblika, samo je potrebno da to bude tepsija, da ne bude kalup iz dijelova. A to je razlog zato što ću u ovoj tepsiji sa uljem istopiti šećer na šporetu. Evo, u ovu tepsiju sipala sam malo ulja i posuću sa šećerom koji ću na laganoj vatri istopiti u svijetli karamel. U ovaj istopljeni karamel sada ću poredati jabuke ovako da ova strana ide dole. Uključit ću šporet na 200 stepeni Celzijusa i ispeću ove jabuke jedno 15 do 20 minuta. U međuvremenu dok se jabuke peku, ja ću sada isjeckati orahe. Također u međuvremenu dok se jabuke peku, umutit ću koru. Odvojila sam žumanca od bjelanaca i njih ću pjenasto umutiti sa šećerom. Sada ću u ovu smjesu dodavati neizmjenično umućena pjenastog bjelanca sa brašnom. Pečene jabuke zaliću sa iscijeđenim limunom i posuti sa isjeckanim orasima. Preko ovoga zaliću sada smjesu koju sam umutila sa jajima i brašnom. Pošto sam prekrila jabuke sa biskvitnom smjesom, sada ću staviti na pečenje 20 minuta na 180 stepeni. Kad se kolač ispeče, onda je potrebno da se neki tanjir ili na mjesto gdje želite da ga postavite i onda ovo je potrebno da se okrene. Sad bi trebalo samo da izađe. Odozgo ću premazati sa marmeladom od kajsija. Ovdje sam umutila jedan gotovi šlag od vanile kojim ću premazati cijeli kolač. Cijeli kolač premazala sam sa umućenim gotovim šlagom od vanile i posula sam malo lisnatog badema. Sada ćemo probati kako to izgleda.
Evo isikla sam jedan komad kolača, da pogledate kako to izgleda u presjeku. Jabuka i jako tanak sloj kore. Hvala vam još jednom što ste gledali moj video. Nadam se da će vam se svidjeti ovaj recept i da ćete pokušati da ga napravite. Pišite mi u komentarima kako vam se sviđa. Nemojte se stiditi podijeliti ovaj recept sa svojim prijateljima i sa svojom familijom. To bi sve bilo za danas. Mi se vidimo u nekom narednom videu sa novim receptima i novim idejama. Do tada, čuvajte se, budite dobri, sve vas puno pozdravljam. Bye!